Kolega u zadnjem redu, možete sjest, molim vas. Zamolio bih sve poslanike da zauzmu svoje mjesta, da konačno počnemo sa sjednicom. Dobro, nema potrebe, već je na klubu poslanika smo se dogovorili kod dnevnog reda i nema potrebe da se o tome ponovo izjašnjavamo. Pa prošli put smo usaglasili stavovi i dogovorili smo se da ćemo što prije opljačkati narod. Četnik, ustaša i